Perošević pa Šorša, Šorša ulazi u kazneni prostor, povratno se to vratilo, udarac Škorića i Kardum je sjajno branio. Kardum je izvrsno to branio, 25. Na 10 postignutih zgoditaka. I prošla je lopta Edsonu, odličan pokušaj, trese se. Okvir bio ovo vrlo lijep udarac u 18. Riješio Mirića u prvom koraku, ali nastavio je Mirić i Leko ubacuje lijepu loptu. Evo prigode za kakva obrana Karduma prvi put, ali onda nije bilo spasa. 2-0 vodi Lokomotiva u 50. I odmah prijetnja na drugoj strani. Kolar ispred, ima jednog igrača. Kolar pored Gregurine provuka ovu loptu, ali pored gola, 69-70 Gržana i vrlo lijep pas za Kolara. Evo prigode odmah na drugoj strani. Stao je Kolar, pričekao rukavinu, ali brani Kardum. Velika prilika. Šat će u sredinu Vun, tu ga čeka Paracki. Cikaleši i odlično Cikaleši, evo prigode, ali fenomenalna reakcija Karduma nakon 3 minute. Prva prilika za Edson. I ostala je lopta u igri, ubačaj pred gol, ali pokupit će ovo Kardum ispred Ercega i sada se pokušavaju domaćini brzo uz malu pomoć tamo, čini mi se, Grgića uspio to zaustaviti. Kardum koji ovaj ubačaj iza kuta uspjeva riješiti bez većih problema. Erceg opet traži priliku za udarac, Erceg i opet brani Kardum. Fenomenalno, odlična akcija Splita, još bolja obrana Karduma. Još nije gotovo. 52% lopta u posjedu nogometaša Rijeke. Evo udarca i Kardum ipak to hvata. Probao je Bradarić. Napokon malo i... Čeka se znak Mlakara. Vrlo lijepo Tomečak, Kardum odbija, nije prošla opasnost. Ponovno Rijeka diže malo ritam igre, čista šansa za Mišića i brani Kardum. Još nije prošla opasnost i sada će to raščistiti. Jakov Surać. Krstanović, Krstanović je sad u prilici, Krstanović odbija se lopta i Kardum, Kardum spašava, siguran pogodak, put je udarac Krstanović, odbilo se to da čini... Doći ovdje do trećeg pogodka, riješiti susret prije samoga kraja, vuče Jukić, Jukić i dalje sa loptom, Jukić je prilike i od Karduma lopta u korner, kakav je to novi nesporazum u... Dva puta, dakle, Slaven Belupo, koliko se nešto ne promijeni u sudačkoj nadoknadi, jednom... protiv osjećana. Evo jednog pokušaja i brani Kardum. Ipak uspio to zaustaviti Kardum. To je bio dobar udar. Ušli smo u posljednjih 10 minuta na Kantridi. Radošević. Još jedan njegov pokušaj. Jako lijepo Radošević, ali još jednom Kardum na mjestu. 30 metara je bila ova udaljenić. I opet Šarbini malo pokraj gola. Malo pokraj gola, netko je to dotaknuo, tako da... Evo jedne lopte u dubinu, u 16 terac i opet je tamo Krovinović ušao iz drugoga plana i lijepa obrana Karduma, bit će to... Fernandez. Dva lijepa gola postigli su Slavenovi nogometaši danas. Traži Ante Čačić da krenu još Šić, pa Jamak može ući u sredinu. Jamak traži se proigravanje prema Josipu Barišiću. Nema zaleđa. Barišić, dobar udarac, ali Kardum, Kardum je sjajno obranio. Kardum je ovo izvrsno obranio. 40. Što je 11 terac i mislim da je ovoga puta Gabrilo izvrsno pogodio. Ali nova je šansa za Radonjića koji je potpuno sam. Radonjić i 2-0, ne! Isprika naravno iz ovoga kuta, bio sam potpuno uvjeren kako lopta ide unutra, ali ona... Mirić, ali Anđelković vraća u gužvu, nema zaleđa, Sušić još jednom i Kardum je uspio odbiti loptu. A Maloća stiže ispred Vugrinca. Trom su to čekali, onda im je to ipak
uspjelo novog pokušaja Čopa Čopa, ali ovaj put spreman Kardum, opasna situacija u Čeri. Grgić odbija samo do Sudanija, još jednom prijete Modri Sudani u borbi, ali Kardum odlično sada reagira nakon brzog duplog pasa Sudani i može biti zadovoljen kako za sada igra njegova momčad. Evo, otvara se nova prigoda, sjajna lopta u prostor, Baraban i Kardum ispred njega. Kardum ispred njega u posljednji trenutak je to uspio Slaveno vratar odnijeti. A onda novi prekršaj. Cuno ne može pored Smoje. Anđelković za Primorca, nema zaleđa, lopta je preblizu Karduma. Ali za svaki slučaj namjestio je Kardum trojicu igrača i da pokušaj Sušića snažno i lopta koja je dirala živi za gol. Tu je petorica Puljana u kaznenom prostoru, ide Stranatić na prvu vratnicu, ali lopta ide ravno u ruke lopte i sada je Anđelković se preprečio i ispriječio pred ovu loptu. Kardum izlazi na vrijeme da spriječi ovo dodavanje. Sušić pokušava iz prve, ovo nije bio. Prljuga lopta iza leđa, no ispravlja tu pogrešku Fenan Salčinović. Još jednom Salčinović, novi ubačaj prema drugoj vratnici, ali vrlo siguran u svom petercu. Puno prostora je dobio Salčinović, desno je potpuno slobodan Miloš, malo kasnije u predaji Salčinović, udarac Miloša i u 21. minuti prvi loptu ispred njega Vrgoč. Još jednom Miloš, ali siguran u izlasku Kardum. Ponovno prolaz kroz sredinu, može opet biti neugodno za Karduma. Desno je Miloš, puca Miloš u bliži kut, brani Kardum. Prostora po desnoj strani, vuče Švrljuga ispred njega, Mato Miloš. Švrljuga ubačaj Švrljuge i opet preblizuje to Kardumovi. Je u peterac, nije se odlučio Kardum krenuti na tu loptu, sad ipak završava loptu. Strahonja daje znak, Santini uzima zalet i brani, brani Kardum, izvrsna obrana Karduma. I Perošelića. Evo prvog Hajdukovog napada, Portugalac Lima kao i obično opasnost za Inohu malo naprijed. Otvorio se prostor i za leđa japanskog reprezentativca i krasno je to iskoristio Šorša, sada Brkljača na drugoj strani. Međutim, Anas ima prostora za udarac, puca Anas Šarmini, Kardum jednom pa dva put, ponovno lopta kod Anasa i još jednom Kardum. Veliki broj njihovih igrača, ako što se kaže, 95% je baš iz njihovih redova. Tomasov, zanimljiv pokušaj rasput. Vrlo lijepo Ahmad Šarbini spustio za Anasa, Anas sjajno primio loptu, puca Anas i krasna sada intervencija Karduma. Vukušić čeka da se priključi James. James je to tukao izravno, Kardum još jednom sjajno. Provjerio sam samo jednu informaciju, prvi onaj žuti karton za Vrgoć.